Dobar večer svima. Pozdravljam vas u ime Glazbe Zaton i Maloga Iludža. Želimo vam da se lijepo provedete na ovom našem tradicionalnom božićnom koncertu i da sa dobrim raspoloženjem započnete blagdane. Na početku bi pozdravili gospara Nikolu Kulizevića, člana prvog postava Limene glazbe koji nas je došao gleda večeras. Večerašnji koncert počet ćemo sa malim niđom koji će prikazati stari običaj paljenja badnjaka i kolendavanja. Uživajte! Sad ćemo blagosloviti badnjak. Da nam posipajte badnjače pšenicom, da nam u polju rodi pšenica bjelica. Da nam u brdu rodi vinova lica i u kući malena dječica. Ja te krstim badnjače i svih nas ovdje prisutne, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. O moj Bože dragi, malen ti se molim, pouči me kako da sve ljude volim, dok sam još ovako u danima mladi, od jutra do mraka da veselo radi. Da nas ne zbiraju što se desi, čuj moj Oče na nebesi.
svima na dolasku. Limena glazba Zaton je ove godine odlučila na koncertu održati prodaju ukrasa koje smo skupa s djecom i roditeljima maloga Inđa
izradili na našoj radionici božićnih ukrasa. Željeći se također zahvaliti ravnateljici osnovne škole Antuna Masle, Roberti Soko i klubu Marko Marojica, koji našim malim plesačima velikodušno ustupaju svoje nošnje za svaki nastup. Sredstva prikupljena ovom akcijom će se iskoristiti za nabavku nošnji za naše male plesače. Pripremili smo jedan mali tratamenat kako bi vam zahvalili na podršci i napomenu da piće možete kupiti na šaku. Želimo vam sretan Božić i Novu godinu. Hvala.
Thank you.